Datum je jesen 1944. Jedan japanski mornarički časnik, karijerni čovjek, po imenu poručnik bojnog broda Itakura Mitsuma, stoji na rubu betonskog pristaništa u torpednoj obučnoj bazi Otsushima na unutarnjem moru. U carskoj japanskoj mornarici proveo je 14 godina. Studirao je na Etaimi, mornaričkoj akademiji, koja se ugledala na Anapolis, a zatim odlučila da Anapolis nije dovoljno rigorozan. Naučio je napamet spise admirala Togoa. Na staničnoj razini usvojio je mornaričku doktrinu, koja je 1905. uništila rusku flotu kod Sušime i 1941. ponizila Sjedinjene Države u Pearl Harboru. A sada gleda nešto za što mu 14 godina mornaričkog obrazovanja nije dala ni jednu kategoriju. Predmet pred njim je torpedo Type 93 Long Lance, najfinije pomorsko oružje Japana. 93 inča u promjeru, dug više od 9 metara. Radi na čisti kisik, tu ne ostavlja trag mjehurića, nosi eksplozivnu bojevu glavu od 490 kg. Tehnički najsloženiji torpedo u bilo kojoj mornarici na svijetu. Poznaje to oružje, proučavao ga je u detalje. Ono što ne zna kako kategorizirati jest mali otvor koji je zavaren u tijelo tog konkretnog torpeda. Upravljački stup koji je ugrađen unutar dijela s bojevom glavom. Periskop. Tjeskobna pilotska kabina jedva dovoljno velika da čovjek može sjediti uspravno s koljenima uz upravljačku ploču. Zna čemu služi taj otvor. Upravo mu je rečeno. Pilot će sjediti unutra. Pilot će upravljati torpedom prema cilju. Pilot će ga voziti do detonacije. Pilot se neće vratiti. Itakura dugo stoji na pristaništu. Te noći ne piše u svoj dnevnik. Neke stvari stoje izvan dosega jezika kojim ljudi bilježe obične osjećaje. Ono što gleda zove se kaiten. Na japanskom to znači okretanje plime neba. Ljudi koji će ga pilotirati u prosjeku imaju 20 godina. Neki su mlađi. Prijavili su se dobrovoljno. Svaki od njih prijavio se dobrovoljno, pismeno, više puta, jer je program u početku odbacivao kandidate kako bi pokazao da ne uzima nikoga tko ima dvojbe. Program će proizvesti 106 potvrđenih misija kaitena. Ubit će svakog pilota koji jednu dovrši. Potopit će, prema potvrđenom broju, 3 američka broda. 3 broda. Naspram 106 pilota. Ta aritmetika početak je priče koja nije samo o žrtvi ili fanatizmu ili vojnom programu koji je podbacio prema vlastitim mjerilima. To je priča o tome što se dogodi naciji kada stroj rata prestigne sve ostalo, kada institucija stvorena da štiti narod počne upravo njega gutati i kada se mladići iznimne kvalitete smjeste unutar sustava koji je već odlučio da su potrošni. To je priča o tome što je program Kaiten doista bio, ispod službene mitologije koja je te ljude poslala u vodu. A počinje ne oružjem, nego trenutkom institucionalnog očaja, koji je carska japanska mornarica, ostatak rata, pokušavala pretvoriti u nešto što je nalikovalo strategiji. Da bismo razumjeli Kaiten, moramo razumjeti što je ljeto 1944. značilo ljudima koji su zapovjedali carskom japanskom mornaricom. 19. lipnja 1944. Filipinsko more. Ono što su američki piloti nazvali veliki lov napurane na Marijanskim otocima, a što japanski mornarički povjesničari nazivaju, nešto preciznije, bitkom za Filipinsko more, trajalo je 2 dana i uništilo nešto što se nije moglo obnoviti. Japan je u ta 2 dana izgubio 476 zrakoplova. Izgubio je 3 nosača zrakoplova. Ali broj koji je bio najvažniji, broj koji je mornarički stožer u Tokiju proučavao s pažnjom koja se graniči sa žalošću, bio je broj pilota. Japan je u rat ušao s jezgrom mornaričkih avijatičara, koji su bili među najboljima na svijetu. To su bili ljudi koji su godinama, neki i desetljeće, trenirali, koji su nakupili 1000 sati leta, koji su ponavljanjem i iskustvom razvili neku vrstu zračne intuicije
koju priručnici za obuku nisu mogli stvoriti. Napali su Pearl Harbor, potopili su HMS Prince of Wales i Repulse horizontalnim bombardiranjem iz visine. Borili su se kod Midwaya, u Koraljnom moru i kod Guadalcanala. Do 20. lipnja 1944. većina ih je bila mrtva. Novi piloti koje je Japan proizvodio kako bi ih zamijenio dobivali su, u nekim slučajevima, i 40 sati ukupnog leta prije raspoređivanja u borbene postrojbe. Američki piloti u istom su trenutku dobivali najmanje 300 sati prije svoje prve operativne misije. Jaz nije bio u obuci. Bio je to civilizacijski jaz. Razlika između onoga što je Japan mogao proizvesti i onoga što je rat sada zahtijevao, koju nikakva količina institucionalne volje nije mogla zatvoriti u dostupnom vremenu. Mornarički stožer to je razumio. Razumjeli su to s jasnoćom koja se ne pojavljuje u javnim dokumentima, ali postoji u privatnoj korespondenciji časnika koji su radili računicu. Izgradili su jednu od najboljih mornaričkih snaga u povijesti. Iskoristili su je da započnu rat s industrijski najproduktivnijom nacijom na zemlji. A sada je dolazila na naplatu složena kamata na tu odluku. Kaiten je bio jedan odgovor na tu računicu. Ne jedini odgovor. Japan je istodobno razvijao Ohku, raketom pokretanu pilotiranu bombu nošenu ispod bombardera i ispuštenu blizu cilja. Razvijao je Shinjo, pilotirane eksplozivne motorne čamce. Preustrojavao je cijelu svoju strukturu snaga oko koncepta Tokko, posebnog napada, što je japanski eufemizam koji američki prikazi prevode kao kamikaza. Ali Kaiten je od svih njih bio drukčiji, na jedan specifičan način koji je važan za priču. Pilot kamikaze umirao je za nekoliko sekundi. Zaronio bi, udario. I bilo je gotovo. Pilot Kaitena sjedio bi unutar zapečaćene metalne cijevi. Sam, satima. Udisao je reciklirani zrak. U mraku je promatrao instrumente. Imao je vremena, više vremena nego što bi iko ljudsko biće trebalo imati u takvim okolnostima, razmišljati o tome kamo ide i zašto. Ono o čemu su ti ljudi razmišljali tijekom tih sati središte je ove priče. Jer ono što su unaprijed zapisali u pismima obitelji i dnevnicima pronađenima nakon rata nije ono što je službena mitologija Kaitena željela da misle. I nije ono što je većini ljudi, ni u Japanu, ni izvan njega, rečeno da su mislili. Program Kaiten započeo je s dvojicom ljudi. Poručnik Hiroshi Kuroki i poručnik Sekio Nishina bili su obojica stručnjaci za torpeda. Obojica su detaljno proučili Longlance. Obojica su neovisno došli do iste računice. Sredinom 1943. promatrajući tijek Pacifičkog rata, zaključili su da japanska konvencionalna podmornička flota neće biti dovoljna da preokrene pomorsku ravnotežu. Američka protupodmornička tehnologija napredovala je. Japanske su podmornice gubile taj omjer razmjene. U veljači 1944. podnijeli su prijedlog glavnom mornaričkom zapovjedništvu. Prijedlog je bio za torpedo s posadom koji bi koristio ljudskog pilota kako bi riješio problem navođenja koji je ograničavao konvencionalna torpeda. Long Lance, koji je radio na svom standardnom sustavu navođenja, imao je stopu promašaja protiv manevarskih ciljeva, koju su zagovornici programa smatrali neprihvatljivom. Ljudski pilot mogao bi ispraviti izbjegavajuće manevre. Ljudski pilot mogao bi odabrati optimalnu točku udara. Ljudski pilot mogao bi zajamčiti pogodak. Prijedlog je isprva odbijen. Mornarički stožer u Tokiju početkom 1944. prije Filipinskog mora i dalje je vjerovao da Japan može dobiti rat konvencionalnim sredstvima. Časnicima koji su razmatrali prijedlog oružje s posadom za samoubojstvo bilo je priznanje poraza prije nego što je poraz bio potvrđen. Filipinsko more promijenilo je tu računicu u 10 dana. Program je odobren u kolovozu 1944. Kuroki i Nishina počeli su obučavati prvu skupinu dobrovoljaca na Otsushimi.
Obuka je uključivala učenje upravljanja izmijenjenim torpedom Long Lance u plitkoj vodi, uvježbavanje prilaza, uvježbavanje završnog poniranja prema ciljnoj oznaci na dnu zaljeva. Kuroki je poginuo u nesreći tijekom obuke u rujnu 1944. Njegov kajten se napunio vodom tijekom probne vožnje. Njegovo tijelo izvučeno je iz pilotske kabine. Imao je 26 godina. Program je nastavljen. Nishina je pepeo svog prijatelja odnio na more u prvoj operativnoj misiji kajtena, privezan unutar torpeda lansiranog s podmornice i 47. 20. studenoga 1944. Njegov cilj bio je atol u Lithi, golemo američko sidrište u zapadnim Karolinskim otocima. Kroz Uliti su prolazile američke logističke operacije. Tamo je bio usidren flota tankera Mississiniva, natovarena zrakoplovnim gorivom. Nishinin kajten pogodio je Mississinivu. Brod je gorio i potonuo. 63 američka mornara su poginula. Bio je to najuspješniji pojedinačni udar kajtena tijekom cijelog rata. Nishina je imao 23 godine. Zapovjednici programa proučili su rezultate i zaključili da gledaju održivo oružje. Potopili su značajan brod. Pokazali su da je koncept operativno ispravan. Počeli su širiti program obuke i prilagođavati više podmornica za nošenje tog oružja. Ono što nisu proučavali s jednakom pažnjom u tim ranim tjednima bilo je ono što je program zapravo koštao u valuti koja je bila najvažnija. Evo što je službena mitologija programa Kajten zahtijevala, a što dokazi ne podupiru u potpunosti. Mitologija je zahtijevala dobrovoljce koji su nadišli osobnu vezanost. Ljude koji su, kroz alkemiju nacionalne krize, ratničke kulture i filozofije Bushida, postali nešto čišće od običnih vojnika. Ljude koji su prešli iznad straha, sumnje i osobne želje u stanje čiste ratničke predanosti koje je činilo matematiku njihove smrti nevažnom. Neki od tih ljudi bili su takvi. Pisma koja su ostavili za sobom mirna su do razine spokoja. Govore o dužnosti i naciji i časti žrtve izravnošću koja je ili duboko iskrena ili duboko izvedena, a razlika je manje važna od činjenice da su to napisali. Ali mnoga su pisma nešto sasvim drugo. Mlađi podoficir Kazushi Hasegawa imao je 20 godina kada je u siječnju 1945. napisao svoje posljednje pismo majci. Prijavio se 3 puta jer je program zahtijevao 3 zasebne prijave prije prihvaćanja. I njegovo pismo prvenstveno ne govori o naciji ili žrtvi. Govori o majčinu kuhanju, o posebnom mirisu kuće u kojoj je odrastao, o mlađem bratu koji je imao 13 godina i volio je pecati. Zamolio je majku da se pobrine da brat nastavi učiti. Rekao joj je da je dobro jeo i dovoljno spavao, što nije bilo sasvim točno. Rekao joj je da ne brine. On je bio zabrinut. Ne zbog smrti ili ne samo zbog smrti. Bio je zabrinut hoće li Kajten dosegnuti cilj. U plitkim vodama zaljeva od Tsushima vježbao je prilaz desecima puta. Navođenje je bilo neprecizno na načine koji su ga tehnički zabrinjavali. Periskop je imao ograničenu vidljivost. Kontrola dubine zahtijevala je stalna ručna podešavanja. Bio je pažljiv, tehnički usmjeren mladi čovjek smješten unutar oružja sa značajnim inženjerskim ograničenjima, a njegova pisma odražavaju specifičnu tjeskobu majstora koji sumnja da njegovi alati nisu dorasli zadatku koji mu je povjeren. Imao je razloga za zabrinutost. Tehnička ograničenja Kajtena bila su znatna i zapovjednici programa znali su za njih od početka. Preinačeni Long Lance radio je na čisti kisik, što mu je davalo domet, ali ga je činilo podložnim mehaničkim kvarovima pod stresom ručnog upravljanja. Kontrola dubine bila je dovoljno osjetljiva da je održavanje pravilne dubine uz istodobno praćenje cilja zahtijevalo razinu vještine koju skraćeni program obuke nije mogao pouzdano proizvesti. Periskop je pružao vidno polje koje su veterani programa opisivali kao gledanje kroz ključanicu dok nosite rukavice. Od 106 pilota koji su ispaljeni u potvrđenim misijama Kajtena, i najbolji dostupni dokazi sugeriraju da ih je manje od 15
doista pogodilo predviđene ciljeve. Ostali su promašili, nasukali se, doživjeli mehanički kvar ili su uništeni od američkih protupodmorničkih snaga prije nego što su stigli do cilja. Zapovjednici programa znali su stopu pogotka. U izvješćima nakon akcije zabilježili su je s istom birokratskom preciznošću koja je obilježavala japanski mornarički stožerni rad tijekom cijelog rata. Nisu promijenili program obuke kao odgovor na podatke na način na koji je američka vojska promijenila svoj program obuke nakon Kaserinea. Nisu sazvali odbor da prouči problem navođenja. Nisu obustavili operacije dok su inženjeri rješavali probleme s kontrolom dubine. Slali su više pilota. I evo detalja koji stoji u središtu svega i onoga koji je razlikovao program Kaiten od žrtve koju je tvrdio predstavljati. Piloti nisu mogli prekinuti misiju. Rani dizajn Kaitena nije imao izlazni otvor. Jednom kad bi pilot bio zapečaćen unutra i oružje lansirano iz podmornice, nije postojao mehanizam za povratak. Nije bilo načina da ispliva. Nije bilo načina da se signalizira matičnoj podmornici. Nije bilo načina da se napusti torpedo čak i ako cilj nikada ne bi bio pronađen i opskrba kisikom počne ponestajati. Kasnija modifikacija dodala je teoretski funkcionalan izlazni otvor. Zahtijevala je da pilot izađe na dubini, proces koji bi bio preživljiv samo pod određenim uvjetima tlaka i struje, koje otvoreno more rijetko pruža. Nije poznato da je i jedan pilot Kaitena uspješno iskoristio taj otvor. Ljudi koji su sjedili unutar tih cijevi i čekali cilj koji su možda, a možda i ne, će mogli pronaći nisu umirali u trenutku ratničke odluke. Sjedili su u tami, udisali kisik koji se polako trošio, upravljali instrumentima koji su bili neprecizni, u stroju iz kojeg nije bilo povratka satima, čekajući. O onome o čemu su razmišljali tijekom tih sati znamo iz pisama koja su napisali prije nego što su se uvukli unutra. Mislili su na svoje obitelji, mislili su na konkretne teksture svojih života prije rata. Mislili su, mnogi od njih, na to hoće li uspjeti, hoće li žrtva doista ostvariti ono što je program obećavao. Rečeno im je da okreću plimu neba. Plima se, kako je 1945. odmicala, nije okretala. Do proljeća 1945. američke su snage bile na Iwo Jimi. Bile su na Okinavi. Vatreno bombardiranje Tokija u ožujku 1945. ubilo je u jednoj noći više ljudi nego što će pojedinačno atomske bombe ubiti u Hirošimi i Nagasakiju. B-29 bombarderi koji su bacili te bombe letjeli su s baza koje je američka logistika izgradila na otocima, koje su američke snage zauzele od japanskih garnizona koji su u mnogim slučajevima borili se do posljednjeg čovjeka. Program Kaiten još je bio u pogonu. Između studenoga 1944. i kolovoza 1945. Japan je pokrenuo operacije Kaitena s podmornica u vodama, od Ulitija do voda uz Okinavu i prilaza samim japanskim matičnim otocima. Operacije su postajale sve očajnije kako je američka protupodmornička sposobnost napredovala i kako su same podmornice koje su nosile Kaiten bile potapane prije lansiranja. Podmornicu i 370 potopili su američki razarači 26. veljače 1945. s 4 Kaitena na brodu i njihovim pilotima zapečaćenima unutra. Piloti su umrli zajedno sa svojim oružjem u podmornici na dnu Filipinskog mora, a da nikada nisu bili lansirani, a da nikada nisu imali priliku pokušati misiju za koju su se 3 puta dobrovoljno prijavili. Ukupni gubici američkog brodovlja koji se pripisuju Kaitenu, prema najvelikodušnijem izračunu, iznosili su jedan potopljeni tanker, jedan potopljeni razarač u pratnji i oštećenja na nekoliko drugih plovila. Nasuprot tome, Japan je izgubio 106 pilota potvrđeno poginulih u misijama, dodatni broj poginulih u nesrećama tijekom obuke te znatan dio preostale podmorničke flote. Strateška računica koju su Kuroki i Nishina izveli u veljači 1944.
da sustav navođenja s posadom može riješiti problem točnosti torpeda nije bila pogrešna kao tehnička pretpostavka. Ljudski pilot mogao je načelno ispravljati izbjegavajuće manevre na način na koji mehanički sustav navođenja nije mogao. Pretpostavka nije bila pogrešna. Kumi provedba jest. Program obuke bio je prekratak da razvije preciznost koju su ograničenja navođenja zahtijevala. Podmornice koje su nosile kajtene bivale su uništavane prije lansiranja sve češće, kako su američke protupodmorničke snage učile prepoznati i ciljati modificirane brodove klase 1. Ciljevi dostupni programu, nakon ulitija, sve su više bili borbeni brodovi, a ne ranjiva pomoćna plovila, a borbeni brodovi manevrirali su na načine koji su dodatno pogoršavali probleme navođenja kajtena. Zapovjednici programa imali su sve te informacije. Izvješća nakon akcije bila su temeljita. Podaci su bili točni, slali su više pilota. Postoji čovjek čija se priča nalazi u središtu te odluke, ne jedan od pilota, nego jedan od zapovjednika, i njegova priča zaslužuje biti ispričana precizno, jer hvata nešto o programu Kajten što njegova službena povijest nije. Viceadmiral Miwa Shigeyoshi zapovjedao je 6. flotom, podmorničkim snagama, od 1944. Odobrio je širenje programa Kajten nakon ulitija. Potpisao je zapovjedi koje su slale podmornice u vode, za koje mu je obavještajna služba govorila da postaju sve opasnije. Nije bio nesposoban časnik. Nije bio okrutan u uobičajenom smislu. Bio je čovjek zarobljen unutar sustava koji je stvorio vlastiti zamah, koji je oko ideje posebnog napada izgradio moralni okvir toliko potpun da je propitivanje njegove učinkovitosti unutar institucionalne kulture kasnoratne carske japanske mornarice postalo gotovo izdaja. Reći da Kajten ne funkcionira značilo je reći da su piloti umrli uzalud. I reći da su piloti umrli uzalud značilo je obeščastiti mrtve. Obeščastiti mrtve bilo je nezamislivo. I tako se program nastavio, jer je njegovo zaustavljanje zahtijevalo vrstu institucionalne iskrenosti za koju sustav nije bio izgrađen i koju su okolnosti 1945. činile gotovo nemogućom. Postoji fotografija. Možda ste je vidjeli, a da niste znali što gledate. Mladić sjedi unutar otvorenog otvora Kajten torpeda na pristaništu. Nosi bijelu hačimaki traku oko glave. Muškarci koji stoje oko njega, drugi mornari, mehaničari, časnici, gledaju ga izrazima koje nije lako kategorizirati. Ne baš ponos. Ne baš tuga. Nešto što sadrži oboje i ne razriješava se ni u jedno. Mladić na fotografiji se smiješi. Zvao se mlađi podoficir Toyama Matsuo. Imao je 19 godina. Lansiran je s podmornice. I 23. srpnja 1945. u vodama uz Okinavu. Američki zapisi s tog datuma ne bilježe uspješan napad Kajtena u tim vodama. Što se dogodilo s njegovim oružjem nakon lansiranja nije poznato. On je jedan od 106. Yoshinori Kamata imao je 21 godinu. Bio je student književnosti na Carskom sveučilištu u Kyotu prije rata. Ostavio je dnevnik od 200 stranica. Taj dnevnik nije dokument ratnika. To je dokument mladog čovjeka, pun stvari o kojima mladi ljudi razmišljaju kada imaju vremena razmišljati. Romani koje nije završio čitati, profesor čija su mu predavanja iskreno bila draga, djevojka čije je ime napisao jednom, a zatim ga precrtao tako pažljivo da je ime i dalje čitljivo ispod tinte. Pisao je o Dostojevskom. Pisao je o tome što, nakon razmišljanja, čini smislen život. Pisao je o tome čini li žrtva smisao ili se smisao mora pronaći drugdje, a žrtva je samo njegova cijena. Te nije razriješio to pitanje. Ponestalo mu je stranica prije nego što su mu ponestala pitanja. Lansiran je s I-36 u kolovozu 1945. 3 tjedna prije predaje. Kenichi Nakao imao je 22 godine. Bio je student matematike. Njegovo posljednje pismo ocu sadržavalo je precizan izračun statističke vjerojatnosti
da će njegov kajten postići izravan pogodak s obzirom na podatke iz obuke koje je prikupio. Broj do kojeg je došao nije bio visok. Napisao je da je više puta provjerio izračun i svaki put došao do istog rezultata, te da je odlučio svejedno ići. Nije u pismu objasnio zašto. Možda je mislio da će otac razumjeti bez objašnjenja. Možda je objašnjenje bilo u samom pitanju, u činjenici da 19-godišnjaci, kojima su institucije koje su ih oblikovale, rekle da je njihova smrt potrebna, ne nalaze uvijek. U tjednima prije lansiranja, ta na jasnoću odbijanja. Lansiran je. Nije se vratio. Njegov cilj nije identificiran u američkim zapisima. Ti ljudi nisu bili ono što je službena mitologija zahtijevala da budu. Nisu bili iznad sumnje i vezanosti i specifične težine vlastitih neproživljenih života. Bili su mladi ljudi koje je sustav obradio i uvjerio. Kroz kumulativnu snagu kulture i obuke i institucionalnih očekivanja i specifične moralne arhitekture nacije u totalnom ratu, da se to od njih traži. Vjerovali su u to. Većina ih je iskreno vjerovala, na način na koji ljudi vjeruju u stvari koje su im govorili svi kojima vjeruju, na svakom jeziku koji im je bio dostupan, godinama, i uvukli su se unutra. 15. kolovoza 1945. Carev glas čuo se preko radija, tanak i neobičan, govoreći formalnim registrom japanskog koji mnogi slušatelji nikada prije nisu čuli od njega, a neki ga nisu u potpunosti razumjeli. Rat je završavao. Japan se predavao. Na Otsushimi i u drugim bazama za obuku kajtena, ljudi koji su se pripremali za završne operacije primili su vijest na načine koje povijesni zapis bilježi samo djelomično. Neki su plakali, neki su dugo sjedili u tišini, neki su, prema vlastitim kasnijim iskazima, osjetili nešto što nije bilo posve tuga, niti posve olakšanje i za što su ostatak života tražili riječi. Zastavnik Jutaka Yokota završio je obuku za kajten. Bio je raspoređen u operativnu jedinicu. Napisao je svoja posljednja pisma. Nije još bio lansiran kada je došla predaja. Sljedeća desetljeća proveo je pišući o programu, o tome što je bio i što nije bio, o jazu između onoga što je pilotima rečeno i onoga što zapisi pokazuju, o specifičnom karakteru žrtve koja se od njih tražila. Pisao je s preciznošću i pravednošću koje je tema zahtijevala, a rijetko dobivala. Nije osuđivao zapovjednike koji su izgradili program. Razumio je institucionalne pritiske pod kojima su djelovali. Nije odbacivao pilote koji su u njemu služili kao lakovjerne ili žrtve. Razumio je iskreno uvjerenje koje ih je dovelo u te kabine. Ono što je rekao, u knjizi za knjigom pisanom kroz 40 godina, bilo je nešto jednostavnije i teže za osporiti. Rekao je da program nije funkcionirao i da su ljudi koji su ga vodili znali da ne funkcionira i da su svejedno slali još pilota. Ta rečenica je presuda s kojom se program Kajten nikada nije morao formalno suočiti, nikada nije morao odgovarati u bilo kakvom institucionalnom obračunu, jer je rat završio prije nego što je obračun mogao biti napravljen, a poratno razdoblje zakopalo je dokaze pod slojevima sjećanja i tuge i posebne vrste institucionalne tišine koja štiti neuspjele programe od ispitivanja koje zaslužuju. Piloti kajtena danas se odaju počast u muzeju Otsushima, na otoku gdje su trenirali. Torpedo na kojem je Nishina otišao do ulitija tamo je postavljen na izložbi. Pisma su tamo iza stakla u rukopisu koji je pažljiv i mlad. 3 broda koje je program potopio zabilježena su u dokumentaciji. Imena 106 pilota nalaze se na spomeniku. Usporedba se ne povlači, ne u tom muzeju, ne na većini mjesta gdje se program Kajten razmatra unutar Japana. Usporedba između onoga što je obećano i onoga što je ostvareno. Između onoga što je traženo i onoga što je dobiveno. Između kvalitete ljudi koji su sjedili unutar tih oružja i kvalitete odluka ljudi koji su ih tamo poslali. Ta usporedba nije ugodna. Ugodne usporedbe nisu one koje su važne.
Postoji nešto što program Kajten i američki sustav obuke, odvojeni oceanom i filozofijom i svime zbog čega se vodio Drugi svjetski rat, dijele zajedničko. A to je sljedeće. Oba sustava bila su strojevi za korištenje ljudi u službi institucionalnih ciljeva. Jedan sustav bio je osmišljen da pronađe i razvije ono što je već bilo unutar ljudi koje je obrađivao, da otkrije, a ne da potroši. Drugi je bio osmišljen da pretvori ono što je bilo unutar ljudi koje je obrađivao u određeni oblik potrošnje, da izvuče, a ne da otkrije. Američki sustav bio je nesavršen. Kasserine je to pokazao. Vježba Tiger je to pokazala. Borbe u živicama to su pokazale. Ali američki sustav u svojoj strukturnoj srži tretirao je neuspjeh kao informaciju. Mijenjao se, prilagođavao se. Bio je osmišljen, koliko god nesavršeno, da svoje ljude održi na životu dovoljno dugo da postanu bolji u onome što rade. Program Kajten bio je osmišljen oko drukčije pretpostavke. Bio je osmišljen oko ideje da se matematika može riješiti žrtvom. Da će, ako pošaljete dovoljno mladih ljudi u vodu unutar dovoljno modificiranih torpeda, brojevi na kraju okrenuti u korist Japana. Brojevi se nisu okrenuli. Nishina, koji je izumio oružje, razumio je nešto u svojim posljednjim satima, što će instituciji kojoj je služio trebati desetljeća da prizna. Nosio je pepeo svog prijatelja Kurokija na more jer je vjerovao da je ono što su zajedno izgradili vrijedno umiranja. Vjerovao je da će oružje funkcionirati. Vjerovao je da će žrtva imati mjerljivo značenje u ishodu rata. Bio je u krivu u vezi ishoda. Nije bio u krivu u vezi kvalitete onoga što je dao. Ono što su piloti Kajtena dali bilo je stvarno i potpuno. Ono što im je program dao zauzvrat, obavještajne podatke o ciljevima, sustave navođenja, vrijeme za obuku, tehnička rješenja koja su mogla učiniti da njihova žrtva proizvede rezultate razmjerne njezinoj cijeni, nije bilo jednako onome što su oni ponudili. Ta asimetrija prava je priča programa Kajten, ne mitologija o okretanju plime neba. Stvarnost 106 mladih ljudi, pažljivih i uplašenih i uvjerenih i ljudskih, koji sjede u tami unutar zapečaćenih metalnih cijevi, čekajući ciljeve koje većina njih nikada nije pronašla. Zaslužili su bolje alate. Zaslužili su više vremena. Zaslužili su pošten obračun, koji im institucija koja ih je poslala nikada nije dala. Zaslužili su, u najmanju ruku, da budu zapamćeni kao ono što su doista bili. Ne simboli, ne oružja, ne okretanje plime. Mladi ljudi koji su sjedili unutar matematike rata koji je njihova zemlja gubila i nastavili dalje unatoč tome, iz razloga koji su bili složeni i stvarni i koje nijedna službena mitologija nikada nije u potpunosti obuhvatila. To je ono što su bili. To je ono što je program Kajten doista proizveo, ne promjenu u tijeku Pacifičkog rata, nego 106 konkretnih ljudskih bića, koja nisu zamjenjiva ni međusobno, ni s idejom koju je program stvorio o njima. Njihova imena nalaze se na spomeniku na Tsushimi. Ako vam je ova priča dala nešto za razmišljanje, nešto što će ostati i nakon što završite gledanje, napišite jedno od tih imena u komentarima ispod. Neopći komentar. Ime. Nishina. Kamata. Nakao. Matsuo. Hasegawa. Yokota, koji je preživio i proveo život svjedočeći. Napišite jedno ime. To je mala stvar. Nije ništa. I ako vjerujete da je povijest bolje služena onim što se doista dogodilo, nego onim što institucije trebaju da se dogodilo, pretplatite se. Jer sljedeća priča čeka. I postavit će isto pitanje koje je postavila ova. Ne što službeni zapis kaže. Što je bilo istina? Ako vas je ova priča dotaknula, lajkajte i pretplatite se. Svaki like govori YouTube-u da ovu priču pokaže većem broju ljudi. Također ostavite komentar dolje i recite nam odakle gledate. A sada kliknite na sljedeći video. Vidimo se tamo.